Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. Sinoš su rijeku Dubrovačku uzne mirile sirene. Naime, oko 20 sati i 30 minuta došlo je do prometne nesreće između Sustjepana i Čajkovića, u kojoj su se sudarila tri automobila, a više osoba je ozlijeđeno. Prema priopćenju policijske uprave Dubrovačko-Neretvanske jedna je osoba teže, a tri su lakše ozlijeđene, dok se još jedna osoba nalazi na promatranju. Tri vozila koja su sudjelovala u nesreći osobna su vozila Dubrovačkih registarskih oznaka, a do nesreće je došlo zbog nepropisnog pretjecanja dvaju vozila koje su se kretali s ustjepanskom obalom, zbog čega je došlo do njihovog međusobnog sudara i udara u vozilo koje se kretalo iz suprotnog smjera. Uslijed prometne nesreće došlo je i do veće materijalne štete. Ovog tjedna počinju pregovori vlade i socijalnih partnera oko radnog zakonodavstva. Između ostalog, raspravljaće se i u radu trgovina nedjeljom, na čijem ograničenju vlada i dalje inzistira. Mi bi najrađe da se nedjeljom ne radi trgovci, a dali bi prijedlog našoj vladi da ga razmotri. Znači, dozvolili bi rad trgovina do 40 kvadrata. Znači, to su mali kvartalski dućani, i pekare. Tako da ljudi mogu kupiti kruh u slučaju potrebe. A sve ostalo ima i na benzinskim pumpama i u kioscima i tako. A trgovci bi dobili taj jedan dan dragocjeni da osjete. Da bili bi svježi u ponedljak svaki naš djelatnik. To je samo stvar izbora. Ako radnici hoće da rade nedeljom, neka rade. A nije to nešto što bi se neko, ne, nekom primoravao na to. Ljudi su slobodni. Znači ne treba radno. Molim. Ne bi trebalo. Molim. Ne bi trebalo. U posljednja 24 sata zabilježena su 204 nova slučaja zaraze virusom korone, a u našoj Dubrovačko-neretvanskoj županiji zabilježeno je sedam novih slučajeva. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 1268, među njima je 278 pacijenata na bolničkom liječenju, a od toga je na respiratoru 27 pacijenata. Dvije osobe su preminule, a u samoizolaciji je trenutno 9314 osoba. U Dubrovačko-Neretvanskoj županiji zaražene su tri muške osobe iz Dubrovnika, jedna muška osoba iz župe Dubrovačke, te dvije muške i jedna ženska osoba koje nemaju prebivalište na području naše županije. Izlječeno je 26 osoba, u općoj bolnici hospitalizirano je 16 osoba pozitivnih na koronavirus, a od čega su tri na respiratoru. U samoizolaciji je 439 osoba. U emisiji na dnevnoj bazi danas gostuje Nikolina Trojić, predsjednica Županijske komore Dubrovnik. Biće riječi o stanju u gospodarstvu koje je u cijeloj zemlji, a poglavito u našoj Županiji vrlo ozbiljno. No ipak, kako tvrdi Trojić, postoji razloga za optimizam. Više u razgovoru koji je na programu Libertas televizije u 16.30. Evo kratke najave evo radili smo i analizu prema podacima državnog zavoda za statistiku o broju dolazaka i noćenja od siječnja do srpnja e, gostiju i zaista naša županija, kad je komparirate sa ostalim jadranskim županijama, je daleko, daleko čak i upola gora nego ostale županije. Pa evo, po broju noćenja možemo reći da smo na 23%, dok, su, dok je iduća najgora županija na 38%, dakle, dok su druge na 50%. Po broju dolazaka mi smo na svega 18%. U Košarkaškom klubu Dubrovniku punom su jeku pripreme za novu sezonu koja je pred vratima. Otkrili su nam kakve su im ambicije. Pripreme su počele ove godine malo ranije, oko 10.8. Pripremamo se već ovaj, znači, to je mjesec i nešto dana, po dva puta dnevno. Ima nas za ove sezone čak dosta, oko 15-16 i pripreme su po meni dosta dobro protiču. Tako da. Grmljavinsko nevrijeme okupalo je Dubrovačke ceste i ulice, pa poplavilo i one dobro poznate točke. Kiše ni danas u prvom dijelu dana nije nedostajalo, no sutra bismo trebali od nje tek kratko predahnuti, više u vrebenskoj prognozi. U nastavku dana promjeni do pretežno oblačno mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a lokalno je moguća i obilnija oborina. Puha će jako jugo i jugozapadnjak. Najviša temperatura zraka uglavnom između 22 i 26 C stupnjeva, temperatura mora 24 C stupnja. Lapa 18, Gružmo, Košica i Cartha 17, Župa Dubrovačka, Gruda i Gorica 16, Kočula, Ploće i Vid 23, vera Luka 27, Mljet 19, Lastovo 25 te 22 C stupnja. Sutra dijelomice sunčano, a uz promjenjivu na oblaku mjestimice će pasti malo kiše ili poneki pljusak. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadnih mjestimice, umjereno jugo i jugozapadnjak navečer u jačanju. Najniža jutarnja temperatura od 18 do 21, a najviša dnevna uglavnom od 21 do 27 crzivih stupnjeva. U nastavku tjedna promjenjivo i pretežno oblačno s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Na kraju smo Blic Vijesti Libertas Televizije. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Ne propustite naše središnje vijesti u 17.30 u kojima o svim temama možete pogledati nešto više. Pratite nas i na društvenim mrežama te čitajte Glas Grada i Libero portal. Ugodan nastavak dana.